Hvala lijepa, poštovane sportašice i sportaši, olimpijke, olimpijci, paraolimpijke i paraolimpijci, treneri, poštovani gospodine Kovačić, poštovani gospodine Krajač, drage dobitnice i dobitnici, odnosno osvajači i osvajačice olimpijskih medalja, zlatnih, srebrnih i brončanih, poštovani ministre, poštovana zastupnice Lukačić, prije svega iskrene čestitke. Mislim da je ukupan rezime ovoljetne olimpijade i paraolimpijskih igara u Parizu sjajan. To su, moram reći, bile spektakularne olimpijske igre od borilišta do ukupnog ozračja, olimpijskog sela, hrvatske kuće, vaših rezultata, potvrde truda, potvrde izvrsnosti i zaista smo se svi skupa kao narod osjećali itekako sretni i zadovoljni i ponosni i brojnošću svih vas koji ste se kvalificirali za ove olimpijske igre, sve skupa vas je bilo 100, dakle kad smo pričali 22 u paraolimpijskoj olimpijadi plus još koliko je bilo 5 pokaznih ovih sportova i 70 i koliko, 2 ili 3 73 na olimpijskim igrama, što ja mislim sjajno za Hrvatsku. Potvrđuje se da smo sportska nacija, da vi kao generacija onih sportašica i sportaša koji ste sada u zenitu svoje i životne forme i sportske forme ste u stanju u globalnoj konkurenciji Hrvatskoj donijeti toliko uspjeha i zbog toga vam zaista hvala i iskrene čestitke. Tonči je rekao da smo mi dosta sportski orijentirana vlada, to se vidi, ako 8 godina 4 puta više novaca za sport, onda to znači da je nešto važnije nego što je bilo prije. Mi smo sad imali uži kabinet i ja sam, imajući na umu da dolazimo k vama, otvorio raspravu o sportu, naročito o financiranju sporta, o načinu kako da pomažemo i savezima, kako da cijelo društvo više pomaže klubovima, jer mislim da su klubovi ključ i gnjezdo odakle sve starta. Ako su klubovi jaki, onda će i naše lige biti jake ili naše natjecanja, a onda će nakon toga i reprezentativni uspjesi i naravno uspjesi vas u pojedinačnim sportovima biti bolji. I zato moja ključna poruka je zahvala svima vama. Poruka da ćemo mi i dalje učiniti sve preduvjete da ne samo država nego i drugi akteri podržavaju sport. Da poruku od prije vašeg polaska u Pariz, dobro smo razumjeli oko posebne opreme za paraolimpijce, dakle da tu napravimo jedan dodatni iskorak, da vam je lakše, jer su to i skupi procesi samo za vas, tako da ćemo i tu napraviti iskorak. Ja sam tu molio Tončija da vidimo već na koji način da vam pomognemo, a što se tiče ukupnog dijaloga, ja sam zamolio Tončija da malo se češće viđamo sa ključnim ljudima hrvatskog sporta, sa vodstvima saveza i da zajednički usmjeravamo te aktivnosti kako bi nam rezultati bili veći. Ono što je po meni posebno važno je da ta poruka sporta, vrijednosti, rada, truda, zajedništva, solidarnosti, fair playa koju nosite, da je maksimalno nekako raširimo među mladima, ali onima koji vole sporta nisu više tako mladi, da stavimo akcent i na školski sport i na sveučilišni sport, jer imam dojam da je rijetko što u hrvatskom narodu tako cijenjeno i poštovano kao uspjesi sportaša. To je nešto gdje se zajedništvo još očituje u svojoj punini, bez obzira na druge razlike, preferencije, politiku ili bilo što drugo, i zato je ovaj vaš uspjeh važan. Vi ste svi modeli za mlade, gledaju vas, vesele vam se, žele biti kao vi, a to je jako poticajno za cijeli narod i za cijelo društvo. I zato ćemo mi na tragu ovoga što smo do sad učinili u ovom trećem mandatu vlade intenzivirati sve aktivnosti kako bi vas stavili u prvi plan i kako bi vam još više pomogli u ostvarenju ovih briljantnih rezultata. Hvala i Olimpijskom odboru i Paraolimpijskom odboru. Mislim da ste napravili sjajan posao. Tonči je bio u Parizu više puta kao ministar i turizma i sporta. Mislim da smo dobro ujedinili ovaj portfelj, jer je to de facto uz kulturu glavni segment brendiranja zemlje
i zato ćemo vas mi od srca podržavati, veselit se vašim uspjesima. Da sad ne nabrajam sve vas koji ste nam osvojili medalje, ali evo iskrena čestitka posebno vama, ali i svima koji ste sudjelovali. To je prekrasno životno iskustvo za vas, atmosfera u Olimpijskom selu je bila izvanredna, a moram reći da evo Pariz je grad koji ja jako dobro poznam, način kako su spojili povijesnu baštinu ovoga svjetskog grada za olimpijske igre jedinstvena. To je zaista bilo iznad svih dosadašnjih olimpijskih igara i borilišta i evo LA ima veliku zadaću tu da se nosi s ovim što je Pariz ostavio, vjerujem da će puno vas idućih godina raditi u ovom novom olimpijskom ciklusu i nastojati za Hrvatsku osvojiti nova odličja na olimpijskim igrama i paraolimpijskim igrama za 4 godine u Americi. Čestitka od srca i osobno u ime cijele vlade i hvala vam još jednom.